zdrava, vesela i zaigrana djeca. Za nas roditelje sigurno najljepši prizor na svijetu. Ima jedna zemlja snova, samo preko mora, meni neko teče. To se zove zemlja sreće, to se zove zemlja sreće. Nažalost, postoji djeca koja su teško došla do plesnih koraka. Djeca s cerebralnom paralizom za ove su korake vježbala godinama. Cerebralna paraliza kronična je i trajna bolest koja značajno utječe na kvalitetu života. Liječenje je složeno. Podaci iz literature govore da je teško utjecati na prirodni tijek bolesti. To znači da dijete s cerebralnom paralizom ima svoja ograničenja bez obzira na vrstu terapije. Ne postoje dokazi, odnosno vrlo su skromni da je terapija učinkovita ili da je jedan terapijski pristup učinkovitiji od drugoga. Nedostaju čvrsti dokazi o pozitivnom učinku raznih terapija. S rastom su moguće promjene kliničke slike, ali stupanj promjene uglavnom ovisi o težini cerebralne paralize. Terapija ima mali učinak na prirodni tijek cerebralne paralize. Izlječenje nije moguće. Postoje i drugčije priče. To su priče o djeci koja su cerebralnoj paralizi rekla ne. Priče o borbi njihovih mama i tata. Priče o prelasku granica mogućeg. Priče koje govore da je uz puno truda i ljubavi sve moguće. Upoznajte Marija, Martu, blizanke Martu i Brunu. Šestogodišnji Mario želi postati akrobat. Najradije izvodi vježbe s kolutom. Pokušava i druge vratolomije. Sjedenje na rukama, zvijezdu, okret na prečki. Ništa čudno, rekli bismo. Mnogi dječaci na sličan način troše višak energije. No Mario je malo medicinsko čudo. Zbog oštećenja središnjeg živčanog sustava, do čega je najvjerojatnije došlo tijekom trudnoće, desna strana tijela bila mu je djelomično oduzeta. Međutim, oštećenje se nije odmah primijetilo. Jako kasno je počeo sam sjediti, sa 10 mjeseci još nije samostalno sjedio, ali je sve to bilo kao u granicama normale. Kada danas gledaju ove video snimke, jasno im je zašto su bili puni sumnji. Desna mu je ručica zgrčena i manje se njome služi. Bočicu drži u lijevoj ruci. Dok hoda, desna mu nožica zaostaje. Sumnja je bivala sve veća. Konačnu dijagnozu dobili su tek kada je Mario imao 19 mjeseci. Glasila je cerebralna paraliza, desna hemipareza. Odlučili su doći na pregled u Zagrebu u Polikliniku za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, gdje je potvrđena dijagnoza te preporučena intenzivna rehabilitacija. Rečeno im je da vjerojatnost da Marijeva motorika bude značajno bolja iznosi samo 1%. Bili su šokirani. Nakon nekoliko dana razmišljenja odlučili su pokušati. Terapija je bila intenzivna. Roditelji su vježbali više sati na dan. Dan je bio strogo isplaniran. Nije bilo puno šetnji, izleta, bilo čega što bi moglo poremetiti ustaljenu rutinu. Svaka tri tjedna iz Austrije, gdje su tada živjeli, putovali su Zagreb na preglede i edukaciju. Nakon 2 godine terapije, Marija je konačno prohodao kao zdravo dijete. Jer oni su svoju 1% šansu pretvorili u 100%. Danas Mario ima 12 godina. Potpuno je zdrav. Bavi se sportom, odličan je učenik. Bruna će uskoro navršiti 8 godina. Prohodala je 2 mjeseca prije ovog snimanja. Zbog toga su joj koraci tako spori i nesigurni. Njezina sestra blizanka Marta još ne hoda. Rođene su prijevremeno u 34. tjednu trudnoće. Zbog brojnih rizičnih faktora već u rodilištu je učinjen ultrazvuk mozga. U obje djevojčice dijagnosticirana je opsežna cistična periventrikularna leukomalacija. Odmah po rođenju bile su uključene u uobičajen rehabilitacijski tretman. Međutim, nisu napredovale. S 2 godine u obje djevojčice postavljena dijagnoza spastične dipareze. Obje su procijenjene prema GMFCS klasifikaciji kao stupanj 3. Odlučili su pomoć potražiti u Poliklinici za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u Zagrebu, gdje im je preporučena intenzivna rehabilitacija. To je značilo svakodnevno višesatno vježbanje s obje djevojčice. Obiteljski se život okrenuo na glavačke. Sve je bilo podređeno vježbanju. Trebamo se i na vrijeme dignuti i na vrijeme pripremiti i što ćemo jesti taj dan. I onda svak na svoju strunjaču, svak svoju curu i podijelili smo i vježbe. Jedan dio radi tata sa obe,
a opet jedan dio radim ja isto tako sa obe. I onda imamo pauzu nakon ručka i imamo popodne ponovno. Naviknete se da prolaze tjedni, mjeseci, evo mi smo tu već 5 godina. Ali na kraju vidite stvarno, mislim ne na kraju, nego tokom cijelog tog rada vi vidite stvarno napredak i mirni ste i zadovoljni. Ove jeseni djevojčice kreću u školu. Bruna će do škole hodati sama, a Marta nastavlja s intenzivnim vježbama. Njezin liječnik i roditelji ne odustaju u namjeri da i Marta postane posve samostalna. 6-godišnja Marta živahno je i veselo dijete. Marta iza sebe ima teške životne borbe, ali i pobjede. Rođena je 4 tjedna ranije s 1800 grama. Otkriveno je da je već u majčinom trbuhu doživjela moždani udar. Marti je dijagnosticirano teško oštećenje lijeve strane mozga uzrokovano infarktom arterije cerebri medije. Prognoze su bile da će Marta imati teški oblik cerebralne paralize. Tada se majci Jeleni i ocu Krešimiru život u potpunosti promijenio. Nas je to zateklo jer je slika djeteta koje smo dobili značajno odudarala od onoga čemu smo se nadali. Ja jednostavno nisam bila spremna tu informaciju u cijelosti primiti. I uopće ne znam sam li ja to u tom momentu i prihvatila. Bila sam tužna, deprimirana, žalosna, a sam proces prihvaćanja djeteta s posebnim potrebama i djeteta s poteškoćama je dugotrajan. I zapravo trebao je niz godina da ja razumijem koliko je njeno oštećenje teško, ali isto tako da otkrijem koliko se može napraviti. Mi smo upućeni na vježbe na splitsku fizijatriju i tamo nam je rečeno da radimo jedno 3-4 puta dnevno po 20 minuta vježbica. I međutim, Martino u stanju uz takav pristup je svakim danom bivalo sve lošije. Ja ne znam li sreća ili nesreća da je njoj desna ruka bila puno više zahvaćena nego noga. A ruka se kod bebe puno prije vidi. Tako da ja sam iz dana u dan vidjela da ona te ruke nije svjesna, da je ne koristi i mene to bacalo u očaj. U dobi od 18 mjeseci prema GMFCS klasifikaciji Marta je procijenjena kao stupanj 4. Martini roditelji nisu se predavali. Odlučili su da će Marta imati život poput svojih vršnjaka. Započeli su veoma zahtjevnu, tešku i intenzivnu rehabilitaciju u Poliklinici za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u Zagrebu. Svaka 3 tjedna putovali su 400 km iz Splita gdje žive u Zagreb na kontrole i edukacije. Vježbali su 5-6 sati na dan. Živjeli smo više manje na strunjači, mi smo i jeli na strunjači. Sa strunjači smo se dizali jedino onda kad ona više nije mogla, možda pola sata šetnje dnevno i tako sigurno 4 godine. Danas Marta ima 7 godina, ide u 1. razred, kotura se, vozi bicikl. A kada je otvoreno klizalište u njezinom gradu, svladala je i tu vještinu. Za liječnike ona je medicinsko čudo.